Sorry. Sve je spremno, sve čeka. Imamo i lijepu ponudu ovdje na turniru. Pozdrav Vlado. Kako ide? Ovo je ovdje trenutačno trofej grada Viteza. Igra se turnir za djecu. Sve je spremno za goste, za djecu. Ko danas igra 2012. godište? Šta radi? Jeste od tega ustala, jel? Grupa A, grupa B. Ništa. Gdje je Lukan, gdje mogu doći? Evo, pari nam za 2012. dvojica projekta. I za 2014. godište. Ajde, sve bi trebalo završiti večeras oko 7 sati. Ovo je naš Dario i reći će nam nešto više oko ovog turnira ovdje na Rijeci. Ja sam Dario Čerkez, voditelj škole nogometa Kolibrić koja 13 godina djeluje pri nogometnom klubu Rijeka iz Viteza. Evo ove godine mi po 7. put uspješno organiziramo tradicionalni međunarodni 7. nogometni turnir za djecu uzrasta 7 do 13 godina. Ovaj turnir se naziva Trofej grada Viteza. Evo već danas je treći završni dan ovoga turnira i danas se natječu selekcije 2012. i 2014. godište. Juče i prekjuče su znači se natjecale selekcije 2011. 13. 15. i 16. godište. Bilo je zaista uzbudljivo i natjecali su se dječaci iz ekipa iz cijele BiH. Evo, nadamo se da će i danas sve uspješno proteći i da završimo ovaj turnir kako smo i planirali. Nadamo se da će i vrijeme poslužiti. Vrijeme nas je poslužilo ova dva dana, nadamo se da će i danas i da sve prođe u redu. Želimo svu sreću, posebno domaćem klubu, ako tko god osvoji, evo, hvala čestitam. Hvala najljepša, hvala. Osvrl dade gol 87. minuta i 110. Lamza prijeđe čitav tim penal. A iz koje, to, iz koje je to godine? 67. godina kad su osvojili kup velesanskih gradova, Leeds United da pobijedili 2-0 u Zagrebu. I vi se sjećate 0-0, tada igre Dinama? Sve. Sve. A da vam pričam da sam prošle godine u Osijeku poznao prijatelja prije 46 godina što smo u vojsci bili. Da. Po očima ga poznao, išli mi u Osijeku. Imate odlično sjećanje. Pa imam. Ovo je Esad Kafeđić, zvani Kafa. Evo. Pa meni oni trijene. Lijep pozdrav za vas i što ste doveli djecu ovdje. Hvala. Bravo, Dani. Bravo, kako to izgleda na terenu? Bravo, Jakar. Igra nogometni klub Rijeka Kolibrići i nogometni klub Romarin. Ovo je prva utakmica danas. 2014. godište. Mijenjamo poziciju kad krene on iz vode. Samo se... Bravo, golman brani, fata loptu. Ostavite se, Mateo, u sredinu. Mani lijevo, mani! Hvala, hvala, diži se, diži jedan! Hajde sad te, hajde se! Bolje, bravo, bolje, sigurnije! Javi se, moja! Diži u sredinu, sigurno, niči! Sigurno! Eto je, eto je, Mateo, aj! Nemo gleda tu njega! Ja! Bravo, da! Hajde se, bravo! Još, još, bravo! Ja ti! Ono, naše, dobro, naše, dobro, Romarije dobro. Romarije lopta, Romarije lopta. Jes. Idi van, idi van, idi, paci, nekom, jamo jako. Nazad, bolam. Bravo, Dani, bravo, majke. Izađite, ej!
da, mali grad! Marko, ostaješ uvijek tu, Marko! Bliže, sredinu! Idi, nosi je, odigra! Bravo, Ivo, bravo! Sigurnije, Marko! Marko, samo sigurnije! Jelim, dođi! Mateo, dođi ovdje! Pazi! Idi! Altero! Bravo, Dani, majstor! Pazi, bravo, prva! Govara se, Mateo! Miši, stani, molim! Hajde, malo, čvrši! Prva! Sad, Mateo, idi! Kako ova djeca lijepo igre. Nazad, nazad, Stjepan! Nazad! Čisti, čisti tu! Bravo, hajde! Marko, ostavim tu, ostavim! Ej, Marko, Marko, Marko! Ču! Malo! Nazad, nazad, nazad! Polako, duga, sačkaj, Majo, sačkaj, ajde! Ajde, Mani! Hajmo sad! Pazi, Majo, piči! Da, širi, Teo! Pa Teo, igrača, 10, ti, 10, pa Teo! Dođi u sredinu. Vano, moraš doći po loptu tu, eto je jako, vidi, 3 neba! Nadamo se lijepom danu da se sve lijepo završi po lijepom vremenu ovaj turnir koji je stvarno vrijedan i koji okuplja ovoliki broj djece. Jer ovo je uspjeh, izvesti djecu na teren, na trening, da nešto treniraju, da se ne zalijepe u svojim sobama za TV ekrane i za mobitele i za igrice. I stvarno svim trenerima i voditeljima i roditeljima koji sve ovakve stvari podržavaju, svaka čast. Opasna situacija. Bravo. Go. Bravo. Romarije postigao. Go. Evo, dakle, danas cijeli dan traje turnir. Lijepo bi to bilo malo posjetiti. Ko nema neki obaveza, ima priliku zabaviti se u gledanju dobrog nogometa. Hvala lijepa.